Nakon 89 godina na pozornicu osječkog HNK ovoga petka trijumfalno se u izvedbi vratio Šekspirov Mletački trgovac. Režija je jedna od najpoznatijih velikanovih tragičnih komedija o lihvarenju i bezuvjetnoj ljubavi. Ovoga puta prihvatio se Robert Raponja. Na čelu s redateljem Robertom Raponjom ansambl drame osječkog HNK na pripremi Mletačkog trgovca radio više od 2 mjeseca kako bi publici što vjernije prikazao ovo legendarno Šekspirovo djelo. Priča Mletačkog trgovca smještena je u srednjevjekovnu Veneciju i govori o bogatom trgovcu Antoniju, njegovom prijatelju Basaniju, bogatoj nasljednici Porciji te židovskom kamataru Šajloku. Antonija u predstavi utjelovio Davor Panić, Basanija Aleksandar Bogdanović, dok je uloga Porcije pripala Sandri Lončarić-Tankosić. Jednog od najpoznatijih Šekspirovih likova, židova Šajloka, glumio je Boro Stjepanović. Scenografija je povjerena Darku Petroviću, a filmski detaljne i bogate renesansne kostime osmislila je Jasmina Pacek. Mletački trgovac posljednji puta u Osijeku prikazan davne 1923. godine, a osječka publika predstavu će ponovno moći pogledati sutra te 9., 10. i 11. veljače.